Trenutno se nalazimo u Green Goldu na konferenciji koja je posvećena malim i srednjim poduzetnicima koji se zapravo nalaze pred pitanjem prijenosa vlasništva. Ono o čemu ste vi sad na ovom panelu govorili je između ostalog da vi kao medijator pomažete u tom procesu, jer zašto se netko odlučuje prenesti svoju tvrtku, kome ju prenesti, kako to napraviti kvalitetno da onda iz čitavog tog procesa svi izađu nekako zadovoljni. Pa za početak nam se predstavite i recite koje je vaše viđenje, koje su vaše usluge u toj domeni. Ja sam Srđan Šimac, predsjednik Hrvatske udruge za mirenje, a moja posebnost je što sam ja ujedno sudac Visokog trgovačkog suda. Mogla bi reći jedan drugačiji sudac koji cijeli život rješava ljudske sporove na temelju prava, a od prije više godina i na temelju ljudskosti. Naime, medijacija je jedna nova profesija u nastajanju. Sama riječ govori o medijaciji, stavljate se u sredinu među ljude koji imaju problem. Znači, bilo da je riječ o neslaganju, konfliktu, sporu ili jednostavno nekomuniciranju. Ja sam prošao osobno proces prenosa vlasništva i upravljanja sa mog oca na mene i brata, odnosno brat je ostao u firmi, tako da mi je to jako poznato, tako da mi to olakšava razgovor s ljudima koji imaju isti problem. Znate, obitelji imaju svoju posebnu dinamiku. Tu se miješa poslovanje i obitelj. Svaka obitelj ima dugu povijest, dugu memoriju, slobodu komuniciranja, slobodu odnosa, padaju riječi, sukob generacija, sukob projekcija, vizija. I svakodnevno, koliko god su povezani s ljubavlju i krvlju i zajedništvom, ima problema. Zbog tih posebnih okolnosti, kada dođe vrijeme za prijenos poslovanja ili vlasništva ili jednog i drugog, svima postaje neugodno. Pogotovo ako ima više djece. Netko je sposobniji za to, netko nije, netko želi, netko ne želi. Roditelji nisu sigurni koji je to trenutak da će to napraviti. Ne znaju hoće li to uopće napraviti, jer je to njihovo čedo, njihova beba i jako im je teško izaći iz posla i prepustiti, pa i najbližima. Što mi radimo, medijatori? Naime, mi omogućujemo tim ljudima koji nemaju vremena za komunikaciju, jer svakodnevno vode velika ili manja poslovanja, koji su opterećeni sa raznim drugim poslovima, omogućujemo je da se malo izdvoje iz tog svog prostora, da odu na jedno drugačije mjesto uz pomoć osobe koja će im pomoći da obnove ili ponovno stvore kanale za komunikaciju. Znate, kad ne komunicirate i ne komunicirate pravilno ili nedovoljno, ništa ne možete riješiti. I sad na prvi pogled se čini, pa čekaj, pa to možemo i sami. U pravilu i često ljudi izabiru ne činiti ništa. I kad izaberete ne činiti ništa i odgađate, onda problem se ne može riješiti, on samo postaje sve veći. I mom iskustvu brojnom sa sporovima raznih vrsta iz raznih područja, posebno gospodarskih, pa i u razgovore sa obiteljima oko prijenosa poslovanja, rezultati su nevjerovatni. Zašto? Zato što oni odjedanput dolaze u jednu ugodnu atmosferu pred osobu koja brine o njima, pred koji se oni osjećaju kao najvažnije osobe na svijetu, u kojim se potvrđuje svakom trenutku da je to njihov problem, da su oni vlasnici problema i da su vlasnici rješenja i da nitko bolje ne zna od njih samih. Daje im se prilika da u tom ozračju počnu slobodno razgovarati, bez da ih iko osuđuje, vrednuje, presuđuje i da u toj razmjeni pričanja, pogleda koji su samo njima važni, počinje viša razina međusobnog razumijevanja i da vide da zapravo se uopće nisu toliko različiti i toliko se nisu udaljeni koliko su mislili. I tu se jako pojavljuje taj obiteljski element, obiteljska ljubav, povezanost, koja u pravim okolnostima obriše sve probleme, svaki strah, svaku neizvjesnost i onda se počne razgovor najprije od njihovih odnosa, znate, malo se zagrebe ispod površine one vanjštine koja izgleda sve super, a onda se malo ispriča kad si ti meni ovo, pa si ti meni ovo, pa znaš, pamtim ovo, pa nakon što mi isplati se malo te emocije koje
mi upravljamo s njima, počinje se javljati rješenja, suradnja i padaju ideje kojima je ranije nikad nije palo na pamet. Koliko je uopće potrebno vremena da se dođe do nekog konkretnog rješenja, odnosno do zaključivanja, bilo to da će biti kroz odluku da će se prenesti poduzeće na nekoga, bilo to da se ne ide u taj proces? Evo, imam konkretno nedavno iskustvo, dopustili su mi da ih spomenem. Uh-huh. Riječ je o firmi HSM Informatika iz Zagreba. Riječ je o dva sina i roditeljima. Roditelji se žele lagano povući ili lagano povlačiti i sinovi su u firmi i nikako nisu mogli započeti komunikaciju. Na jednom ovakvom savjetovanju smo se sreli i oni su se odlučili za taj potez da dođu u Hrvatsku udrugu za mirenje i da razgovaramo na sasvim drugačiji način. Oni nikako nisu htjeli da se taj razgovor odvija u firmi ili na neko njihovo mjesto, nego su baš doslovce htjeli doći u ovaj naš prostor koji je ugodan i koji sam ja danas nazvao kao mala oaza za komunikaciju, za vođenje teških razgovora. I da vidite, dogovorili smo se da će to trajati najviše 6 sastanaka. Znači, to je bilo uvijek u popodnevnim satima, kad su oni obavili veći dio posla. Došli smo, čini mi se, do 4 ili 5 sastanaka u trajanju od 2 do 3 sata, od kojih je krenulo od osjećaja, pa do međusobnih problema, pa do razumijevanja i onda je krenulo kako, kada, koliko, gdje, svačiji interesi. A ono što sam jako zapamtio je javila se baš ta topla obiteljska povezanost koja je na kraju sve izgladila i rješenja koje su postigli, evo i danas mi je gospodin potvrdio, funkcioniraju i djeluju i bili su jako zadovoljni. Svi oni koji su zainteresirani, gdje vam se mogu obratiti? Hrvatska udruga za mirenje, Teslina 1 u Zagrebu, možete dobiti podatke na www.mirenje.hr, kontakte i tako da javite nam se. Uvijek će se neko u udruzi od medijatora vas rado primiti, iznesite svoj problem bez ikakvih obaveza. Mi ćemo vas upoznati kakva je to vrsta usluge, što je to medijacija, zašto tako funkcionira. Što da vam kažem, u sporovima, konfliktima, prošle godine u Hrvatskoj udruzi za mirenje 67% medijacija je završeno na jednom jedinom sastanku, jednom danu. Ove godine do danas 86% medijacija sa sporovima je završeno pisano nagodbom. Ovdje se ne radi o sporu kad je riječ o prijenosu poslovanja, nego jednostavno o nedovoljnoj komunikaciji. To je svojevrsna facilitacija dijaloga i koja vodi stranke prema vlastitom rješenju po njihovoj mjeri. Dođite, upoznajte nas s tim problemom, a naši medijatori će vas upoznati što možete očekivati u medijaciji. Hvala lijepo.